prava, kako da Davor voli reći, oni zvučni instrumenti, malo limeni instrumenti i udarenje. Najprije pozivam Antonija Pusića. Evo, Antonio će izvesti vjeru pod rednim brojem 61 iz naše knjige. Pjesma se zove When Love is Kind, kinska narodna pjesma. Thank you.
epizoda, Galactic epizod, slavna iz naše knjige. Naše dvije kornistiće će nam pokazati kako zvuči zapravo jedna dionica borne u takvoj jednoj slavni, u takvom jednom maršu. Jednom dijelu. Galactic epizod, Marija i Laura. Galactic episode on page 23. Vaša dobrovoljca, čućemo od Antona.